gdje je Istra u svemu tome? Evo, prema nekim najnovijim pokazateljima koje se moglo inače skinuti i pročitati, znači 2010. bilježi rekordni suficit, znači odnos uvoza i izvoza, najveći u Hrvatskoj od čak 828,5 miliona kuna. Taj izvoz nam je porastao prošle godine zahvaljujući prije svega Uljaniku za 36,3%. Imamo najbolju ekonomičnost poslovanja kao i produktivnosti. Najveću neto dobit po zaposlenom također je ostvarena u Istri. Međutim, puno više mene od ove naoko lijepe statistike u ovo krizno vrijeme zapravo brinu stvarni problemi u poslovanju istarskih gospodarskih sustava, a pogotovo ovih malih poduzetnika koji se doslovce bore za golo preživljavanje.